Zovem se Vjera Lovrić. Iako vam moja priča dotakne srce, ostavite mi jedan mali znak pažnje, čisto da znam da s ove strane tišine nisam sama. Nisam mislila da ću u svojim poznim godinama ikada više izgovoriti naglas ono što sam toga jutra vidjela na tržnici u Rijeci, ali neke istine toliko dugo žive pod kožom da počnu peći kao sol na rani. Moj muž Branko bio je, barem prema svima drugima, mrtav već 6 mjeseci. Imali smo sprovod, imali smo cvijeće, imali smo tamna odijela, vlažne rupčiće, šapa susjeda i tanjur juhe koji mi je donijela susjeda Katica jer čovjek mora nešto pojesti i kad mu duša odbija. Bila sam udovica dovoljno dugo da naučim kako tišina navečer ima težinu mokre vune. Dovoljno dugo da počnem govoriti njegovoj slici dobro jutro. Dovoljno dugo da prestanem stavljati drugi tanjur na stol. Ali ne dovoljno dugo da zaboravim način na koji je spuštao novine, malo ih presavio po sredini i zakašljao prije prve kave. Toga jutra otišla sam na tržnicu po peršin, mrkvu i ser, jer je srijeda bila dan kad je sirarica iz Kastva donosila onaj tvrđi, kakav je Branko volio. Ta navika ostala mi je i nakon njegove smrti, iako više nije bilo nikoga tko bi mi rekao da je ser preslan ili da sam opet uzela previše jabuka. Nosila sam svoju sivu vestu, onu s bisernim gumbima, i pažljivo birala rajčice kad sam preko hrpe paprika ugledala čovjeka u tamnoplavoj jakni. Nije me prvo pogodilo lice, pogodio me hod. Blago povijena lijeva strana, kao da još uvijek štedi koljeno koje je ozlijedio dok je, prije mnogo godina, pomagao rođaku zidati garažu u Viškovu. Zatim ruka, krupna, žilava, s prstenom koji je okretao palcem kad bi bio nervozan. Srce mi nije poskočilo, nije imalo snage za to, samo se srušilo negdje unutra, kao stari ormar kad mu popuste stražnje daske. Spustila sam vrećicu s blitvom i krenula za njim. Na tržnici je bilo živo, ljudi su se dozivali, netko se smijao preglasno, ribar je vikao cijenu orada, a ja sam se probijala kroz poznata lica kao kroz gustu maglu. Kad je muškarac zastao kod štanda s maslinama, vidjela sam profil, ožiljak uz bradu, malo uho koje je uvijek djelovalo kao da ga je netko zaboravio dovršiti. Branko, moj pokojni muž. U tom trenutku nisam brisnula, nisam pala, nisam ga zazvala imenom, ne zato što sam bila hrabra, nego zato što sam odjednom osjetila nešto gore od šoka. U meni se otvorila stara, dobro poznata pukotina nepovjerenja. Branko je za života znao nestati u sitnicama, u objašnjenjima bez kraja, u rečenicama koje su počinjale smireno, a završavale tako da ja ispadnem naporna, osjetljiva ili zlobna. Kad bi zakasnio, uvijek je postojao razlog. Kad bi novca bilo manje, uvijek je postojala greška. Kad bi me pogledao ravno u oči i rekao da umišljam, najgore je bilo to što sam mu katkada vjerovala. Sada, dok sam gledala mrtvog muža kako bire crne masline, prvi put u životu nisam htjela odgovor. Htjela sam dokaz. Platio je gotovinom. To sam jasno vidjela. Iz unutarnjeg džepa izvukao je stari kožni novčanik, onaj koji sam mu prije 10 godina kupila za godišnjicu braka. Na rubu je imao malu ogrebotinu od ključa. Nitko drugi na svijetu nije mogao imati baš taj novčanik. Ili sam barem tako mislila dok sam još vjerovala da je brak savez, a ne spora, pristojna obmana. Krenuo je prema izlazu iz tržnice. Držao se bočno, kao čovjek koji ne želi da ga prepoznaju. Tada sam već znala da neću otići kući, makar mi se juha pokvarila na štednjaku i makar me noge izdale. Vukla me neka tvrda, hladna sila, ista ona koja ženu natjera da godinama šuti jer želi sačuvati mir u kući, a onda joj jednoga dana pokaže da tog mira nikada nije ni bilo. Pratila sam ga preko ceste, pazeći da između nas uvijek bude netko s vrećicama, kolica, kakva majka s djetetom, starac s kapom. Zastao je kod kioska, kupio novine, iste one koje je čitao svako jutro. Čovjek koji je službeno bio pokopan kupovao je novine i masline, kao da se vraća običnom danu. Na stanici nije čekao autobus. Nastavio je pješice prema rubu kvarta, prema nizu novih zgrada koje nisam imala razloga posjećivati. Tamo nije živio nitko moj. Tamo nisu bili naši prijatelji. Tamo nisu bile uspomene, samo uredne fasade, male lođe s rubljem, uredno podšišani grmovi i ona vrsta tišine koja pripada ljudima koji još nisu stigli jedni drugima dosaditi. Kad je skrenuo u ulicu Franje Čandeka, skoro sam ga izgubila iza dostavnog kombija. Ubrzala sam koliko su mi koljena dopuštala. Disanje mi je postalo kratko, ne od umora nego od spoznaje da svaki sljedeći korak kida još jedan sloj života koji sam oplakala. Stao je pred zgradom od svjetlog kamena. Nije zvonio, nije tražio ključ. Iz džepa je izvadio svežanj i otključao ulaz kao čovjek koji tamo pripada. Tada su se vrata prizemnog stana otvorila prije nego što je stigao pozvoniti. Na pragu je stajala žena. Nije bila mlada djevojka, kako bi čovjek možda očekivao od jeftine izdaje.
Bila je mojih godina, možda nešto mlađa, uredno počešljana, s pregačom oko struka i onim izrazom lica koji imaju žene koje su već navikle nekoga dočekivati kod kuće. U jednoj ruci držala je kuhinsku krpu, a u drugoj naslon vrata. Pogledala ga je bez iznenađenja, kao da kasni 10 minuta, ne 6 mjeseci, a onda je iza nje protrčao dječak, možda od 10 ili 11 godina, tamne kose i istog onog hoda koji mi je toga jutra slomio srce na tržnici. Žena se nasmiješila i rekla: "Djede, napokon si stigao." U tom trenutku nisam znala što me više zaledilo, to što je moj mrtvi muž živ, ili to što ga je netko tamo čekao kao člana obitelji. Nisam znala koliko sam dugo stajala iza one živice, s rukom na ogradi hladnoj kao studen u siječnju, ali znam da mi se tijelo ponašalo kao da više nije moje. U prsima mi je nešto sitno i uporno podrhtavalo, a u ustima sam osjećala okus metala, kao kad čovjek pregrize riječ koju ne smije izgovoriti. Gledala sam kroz uski razmak između zavjese i prozora prizemnog stana, ne zato što sam bila znatiželjna, nego zato što mi je jedino pogled davao kakav takav oslonac. Kad sam spustila oči, sve se raspadalo. Branko je skinuo jaknu onim istim pokretom koji sam gledala desetljećima. Prvo bi povukao rame, pa rukom protrljao vrat, kao da mu je ovratnik uvijek pretjesan. Žena s vrata uzela mu je vrećicu s maslinama i novinama, pa ga kratko dotaknula po laktu, domaćinski, naviknuto, bez stida i bez žurbe. Nije to bio dodir ljubavnice iz jeftine priče. Bio je to dodir osobe koja zna gdje tko ostavlja ključeve, koliko šećera stavlja u kavu i u koje vrijeme ga počinje boljeti križa. Dječak je već sjedio za stolom i nešto joj dovikivao iz kuhinje. Čula sam samo djeliće, jer je prozor bio zatvoren, ali sam jasno vidjela kako Branko spušta ruku na njegovo rame, nježno, prisno, kao da je svih ovih mjeseci tu dolazio, utorkom i srijedom, možda i svakog dana, dok sam je kod kuće učila živjeti s njegovom smrću. Odmaknula sam se tek kad sam osjetila da će me noge izdati. Prešla sam cestu i ušla u mali kafić na uglu, onaj s 3 metalna stola i velikim staklom prema ulici. Nekada smo Branko i ja tu znali sjesti nakon pregleda kod liječnika, naručiti produženu kavu i šutjeti više nego što bismo razgovarali. Sad sam sjela sama, uz prozor, i rekla konobaru da mi donese mineralnu. Glas mi je zazvučao tuđe, kao da je izgovoren iz drugog grla. S tog mjesta vidjela sam ulaz u zgradu. Rekla sam sebi da ću ostati 5 minuta, onda 10. Ostala sam gotovo sat vremena. Za to vrijeme iz stana nije izašao nitko osim dječaka, koji je s loptom istrčao pred zgradu, pa ga je žena, sada već sam znala da se zove Nevenka, jer sam joj ime kasnije pročitala na sandučiću, 2 puta vraćala unutra mahanjem ruke. U jednom trenutku Branko je otvorio prozor u kuhinji da istrese stolnjak. Taj prizor me skoro dotukao. Nije me boljelo to što je živ, bolelo me to što je živ u svakodnevici, u sitnicama, u pokretima koji su pripadali meni, našem stanu, našem životu. Kao da je uzeo moju udovičku tugu i pretvorio je u nečiji obični četvrtak. Kad sam napokon skupila snagu prići zgradi, učinila sam to polako, kao da će me sama brzina odati. Na ploči sa sandučićima pisalo je urednim crnim slovima Nevenka Perušić. Ispod toga, manjim rukopisom na bijeloj naljepnici, stajalo je još jedno ime, Lovro Perušić. Nigdje Brankova prezimena. To me na neki čudan način još više prestrašilo. Da sam vidjela njegovo ime, mogla bih reći sebi da je poludio, da se sakrio, da je sve neka jadna, prozirna prijevara. Ali odsutnost njegova imena govorila je o nečemu daleko pažljivijem, o planu, o vremenu, o činjenici da se nije poskliznuo u laž, nego je u nju uredno ušao, izuo cipele i smjestio se. Kad sam se vratila kući, nisam skinula kaput. Otišla sam ravno do komode u dnevnoj sobi gdje sam držala sve što je ostalo iz njegove smrti, potvrde, račune, smrtni list, osmrtnicu s blagim zlatnim rubom, zahvalnice koje sam dijelila ljudima drhteći od pristojnosti. Sjela sam i krenula redom. Prvi put sam te papire gledala kao netko tko ne oplakuje, nego provjerava. Na smrtovnici je i dalje stajalo njegovo puno ime, Branko Lovrić, datum, mjesto, sve uredno, sve službeno, ali kad sam stigla do potvrde iz bolnice, opet sam se sjetila onog dana kad mi je Ognjen, sin njegove pokojne sestre, rekao da je najbolje da lijes ostane zatvoren. Govorio je tiho, previše tiho, i nije me gledao u oči. Rekao je da je Branko na kraju bio jako promijenjen, da bi mi te prizor ostao u glavi, da to ne bih trebala pamtiti. Tada sam uvjerovala jer čovjek u žalosti uzima ponuđenu milost kao kruh. Sad sam prvi put osjetila kako se ta rečenica vraća i peče. Ognjen. To ime mi je zazvonilo u glavi tako snažno da sam odložila papire. Bio je upravo on taj koji je sve rješavao, bolnicu, prijevoz,
pogrebno, čak i onaj razgovor s bankom kad sam bila previše smušena da pratim što mi govore. Sjećam se da mi je tada rekao kako je Branko, navodno, već ranije podigao nešto gotovine za nepredviđene troškove. Nisam ni pitala koliko. Bila sam zahvalna što netko govori umjesto mene. Sada sam otvorila ladicu u kojoj sam držala svoju knjižicu štednje, onu staru naviku iz vremena kad se svaka kuna zapisivala olovkom i čuvala za zubara, popravak bojlera ili unuke od susjeda kad im dođe maturalna večer. Nisam očekivala ništa. Samo sam htjela uhvatiti sebe kako pretjerujem, ali nedostajala je jedna kuverta. Bila je to tanka, svjetloplava kuverta u kojoj sam prije proljeća spremila novac od prodaje očevog vinograda kod Crikvenice, onaj mali ostatak koji sam mislila ostaviti sebi za starosti, jednog dana, za novi krov. Nisam točno znala iznos napamet, ali sam znala da kuverta nije mogla sama nestati. Nitko osim Branka nije znao gdje je držim. Sjedila sam dugo, gledajući prazno mjesto među papirima, i tada sam prvi put osjetila nešto što nije bio ni očaj ni tuga. Bila je to hladna jasnoća. Branko nije samo pobjegao iz smrti. On je iz mog žalovanja izašao bogatiji. Te večeri nisam upalila televizor. Nisam nazvala susjedu Katicu. Nisam plakala. Skuhala sam si juhu, pojela je do kraja, oprala tanjur i sjela za stol s bilježnicom koju godinama nisam otvorila. Na prvu stranicu napisala sam 3 imena: Branko, Nevenka, Ognjen. Zatim sam ispod njih napisala jedno pitanje, rukom mirnijom nego što sam se osjećala: koliko dugo me varaju? A kad sam ugasila svjetlo, nisam pomislila na grob. Pomislila sam na prizemni stan sa svjetlim zavjesama i na to da ću se sutra tamo vratiti, ali ne kao žena koja traži objašnjenje. Vratit ću se kao žena koja je napokon prestala vjerovati riječima. Sutradan sam ustala prije svitanja, bez onog poznatog osjećaja praznine koji me posljednjih mjeseci pratio od kreveta do kuhinje. Praznina je, pokazalo se, bila podnošljiva. Ono što ju je zamijenilo bilo je oštrije, urednije i mnogo korisnije. Bila je to odluka. Skuhala sam kavu, otvorila prozor i oslušnula kako se kvart budi. Netko je spuštao rolete, negdje je zalajao pas, a iz susjednog stana dopirala je tiha radio glazba. Sve je bilo isto kao i svakog drugog jutra, samo što ja više nisam bila ista žena. Udovica koja oplakuje čovjeka polako se pretvarala u ženu koja pregledava tragove. Odjenula sam tamni kaput, uzela platnenu torbu i bilježnicu koju sam sinoć ostavila na stolu. Nisam željela izgledati kao netko tko ide u rat. Htjela sam izgledati kao ono što jesam, starija gospođa koja ide po kruh, mlijeko i možda koju sitnicu na plac. U našim krajevima upravo takve žene vide najviše, a izazivaju najmanje sumnje. Najprije sam otišla do banke. Nisam tamo namjeravala dizati glas ni tražiti čuda. Samo sam htjela postaviti nekoliko pitanja koja jučer, prije pola godine i za cijelo vrijeme svog braka, nisam znala postaviti. Službenica na šalteru bila je pristojna, mlada žena uredno svezane kose, s umornim pogledom nekoga tko cijeli dan objašnjava isto različitim ljudima. Rekla sam joj da pregledavam financije pokojnog supruga i da me zanima nekoliko starih isplata. Nisam lagala, samo nisam rekla cijelu istinu. Kad je otvorila podatke, zastala je na trenutak dulje nego što je bilo potrebno. To kratko zadržavanje pogleda naučilo me više nego pola sata riječi. Gospođo Lovrić, i rekla napokon tihim glasom, i ne mogu vam dati sve detalje bez dodatnog zahtjeva, ali mogu vam potvrditi da su neposredno prije smrti vašeg supruga podignuta određena sredstva. Određena sredstva. Kako banke vole pristojne izraze za stvari koje razore čovjeku utrobu. Pitala sam je jesu li isplate bile osobno podignute. Klimnula je glavom. Pitala sam je li potpis odgovarao Brankovu. Opet je klimnula, ali ovaj put opreznije, kao da osjeća da mi svaka potvrda mijenja boju lica. Nisam inzistirala. Zahvalila sam joj, uzela obrazac za službeni uvid i izaskala van prije nego što mi se u očima pojavi nešto što ne želim pokazati nepoznatoj djevojci. Na klupi ispred banke sjela sam i otvorila bilježnicu. Pod Brankovo ime dodala sam novu rečenicu, podizao je novac neposredno prije i smrti. Zatim sam ispod Ognjenova imena napisala, znao je više nego što je rekao. Sljedeća postaja bila je pogrebno poduzeće. Samo dok sam prilazila njihovim staklenim vratima, osjetila sam kako mi se želudac steže. Ondje sam posljednji put bila kao žena kojoj drugi ljudi objašnjavaju što treba potpisati kad ostane sama. Sada sam ušla drukčije, ne glasnije, ne drskije, samo budnije. Iza pulta je sjedio isti čovjek kao onda,
srednjih godina, kratko podšišan, s naočalama koje su mu stalno klizile niz nos. Nije me odmah prepoznao, što me uvrijedilo više nego što sam očekivala. Ljudi koji vam naplate pogreb, a zatim vas zaborave do ručka, vajda tako moraju raditi da bi opstali. Objasnila sam mu da pregledavam obiteljsku dokumentaciju i da mi nedostaje nekoliko pojašnjenja oko preuzimanja tijela. Kad je čuo prezime, pogled mu se nakratko promijenio. Ne puno, dovoljno, da. Sjećam se slučaja i rekao je, sve je bilo dosta brzo organizirano. Opet ta riječ, brzo. Pitala sam tko je preuzeo dokumentaciju. Rekao je da je dio papira donosio rođak, Ognjen. To sam i očekivala. Pitala sam je li tijelo identificirano od strane obitelji. Tada je nastala ona kratka, gusta tišina koju čovjek prepozna tek kad ga život nauči na nju. Nije to bila tišina neznanja, nego odmjeravanja. Koliko se sjećam, i rekao je napokon, preporuka je bila da lijeso ostane zatvoren. Preporuka čija? I pitala sam. Spustio je pogled na stol, prelistao nešto što nije morao prelistavati i odgovorio općenito, preopćenito, i zbog stanja nakon bolesti. Nisam imala ni liječnički izvještaj, ni tijelo koje sam vidjela, ni oproštaj koji bi sada imao smisla. Imala sam samo tuđu riječ i vlastitu nemoć, uredno zapakirane u pristojnu proceduru. Tada sam učinila nešto što prije ne bih. Nisam prihvatila prvi odgovor. Pitala sam postoji li zapisnik o preuzimanju, ime osobe koja je potpisala, vrijeme, broj dokumenta, bilo što može potvrditi lanac postupka. Muškarac me pogledao drukčije nego na početku. Više nisam bila rastrisena udovica koju treba nježno voditi kroz obrazac. Bila sam netko tko pamti pitanja. Na kraju mi nije dao sve što sam tražila, ali mi je potvrdio dovoljno. Dokumentaciju je uglavnom donosio Ognjen, a određene potvrde nisu stizale izravno od mene, iako sam ja formalno bila supruga. Kad sam i zashala, zrak mi je djelovao hladnije nego ujutro. Ne zato što se vrijeme promijenilo, nego zato što je istina polako dobivala kostura. Do podneva sam već bila ispred zgrade u kojoj je živjela Nevenka Perušić. Nisam ovaj put došla skrivati se iza živice. Sjela sam na klupu preko puta i pravila se da pregledavam račun iz dućana. U takvim trenucima čovjek shvati koliko zgrade otkrivaju o stanarima. Tko izlazi s istim vrećicama, tko pozdravlja koga, tko ima ključ, a tko zvoni. Prva je izashala Nevenka. U ruci je nosila platnenu torbu i kišobran, iako kiša nije prijetila. Žene koje cijeli život nose torbe i kišobrane unaprijed obično su naučile da ih život voli zateći nespremne. Zaključala je stan, pogledala lijevo-desno po ulici i otišla prema tržnici. 10 minuta poslije izašao je dječak, Lovro, s ruksakom na jednom ramenu. Zastao je pred zgradom, sagnuo se vezati tenisicu i tad sam ga prvi put jasno vidjela. U profilu je imao nešto brankovo. Nedovoljno da bih to izrekla naglas. Dovoljno da mi se dlanovi ovlaže. Branko je izašao posljednji, bez žurbe, u svijetloj košulji, s novinama pod rukom. Pogledao je prema cesti onim svojim kratkim, odmjerenim pogledom čovjeka koji uvijek prvo procjenjuje je li siguran. Taj pogled sam u braku često zamjenjivala za oprez. Sad sam znala da je to bila navika skrivanja. Krenuo je prema kafiću na uglu i tada sam odlučila da je dosta praćenja. Ustala sam s klupe, prešla cestu i krenula ravno za njim, osjećajući kako mi srce lupa ne od straha, nego od nečega mirnijeg i opasnijeg. Od trenutka kad me ugleda, više ništa neće pripadati njegovoj verziji priče. Branko je već bio na pola puta do kafića kad je osjetio da netko ide iza njega. To sam znala po načinu na koji je malo usporio, ne okrećući se odmah, kao čovjek koji je cijelog života vježbao ne pokazivati uznemirenost prije nego što procijeni opasnost. Kad sam mu prišla sasvim blizu, tek toliko da između nas ostane pristojna udaljenost, izgovorila sam njegovo ime tiše nego što sam zamišljala. Branko, zaustavio se, nije se trgnuo, nije problijedio. Samo je zatvorio oči na jedan kratak trenutak, kao da je upravo čuo zvuk koji je znao da će ga jednog dana sustići. Onda se okrenuo i pogledao me ravno u lice. Da sam ga vidjela na groblju kako ustaje iz zemlje, možda bih bila manje zapanjena nego sada, usred dnevnog svjetla, pred izlogom pekarnice, dok mu se na rukavu još držala mrvica od jutarnjeg peciva. Nije izgledao kao utvara ni kao čudo. Izgledao je kao moj muž, samo bez jednog znaka kajanja. Vjera, i rekao je, i taj mir u njegovu glasu u meni je nešto presjekao. Ne sjećam se jesam li ga prvo pogledala u ruke, u lice ili u cipele. Znam samo da sam tražila pukotinu. Nešto što bi odalo da je ovo san, pogreška, nesporazum, kazna za iscrpljenu staricu koja je predugo sama. Ali on je bio stvaran u svakom detalju. U ožiljku uz bradu, u naboru između obrva, u navici da malo nakrivi glavu kad procjenjuje kako će lagati. Nemoj, rekla sam,
ni jednu jedinu riječ prije nego što je završim. Taj trenutak bio je prvi u našem braku, pa i nakon njegova navodnog kraja, da me doista poslušao. Pokazala sam rukom prema kafiću. Ušli smo bez riječi i sjeli za stol u kutu, onaj do zida, s kojega se vidi i ulazi prozor. Naravno da je odabrao upravo to mjesto. Čovjek koji laže ne sjedne nikad leđima okrenut prema izlazu. Konobar je prišao, a ja sam naručila tursku kavu. Branko je rekao i isto, i kao da je to i dalje neka vrsta zajedničke navike, nešto što se može spasiti iz ruševina. Kad smo ostali sami, nisam plakala, nisam vikala, nisam ga pitala kako je mogao. Takva pitanja služe samo onome tko želi vrijeme da smisli odgovor. Umjesto toga rekla sam: vidjela sam te na tržnici, vidjela sam te kako ulaziš u onaj stan, vidjela sam dječaka. I sad ćeš mi reći istinu, ali ne onu koju si pripremao. Reći ćeš mi onu koju ne možeš više sakriti. Branko je prstima dotaknuo rub šalice koju još nismo ni dobili. Taj sitni pokret odao ga je više nego da je odmah počeo mucati. Namjeravao sam ti objasniti i rekao je: kad? I pitala sam: nakon 7. mjeseca, nakon godine, nakon što mi nestane još jedna kuverta, ili kad ti dosadi igrati pokojnika. Pogledao me oštro kad sam spomenula kuvertu. Tu sam znala da sam ga pogodila točno ondje gdje ga najviše boli, ne u savjest, nego u plan. Kave su stigle, konobar ih je spustio između nas, a meni se učinilo gotovo nepristojnim da se svijet i dalje tako uredno kreće dok se moj raspada i slaže iznova. Branko je promiješao šećer, iako ga je uvijek pio bez šećera. Značila je to nervoza. Još jedna stara navika koju nisam zaboravila. Nisam htio da ovako saznaš, rekao je napokon. Ali jesi htio da saznam da si živ? Na to nije odgovorio. Dobro, i rekla sam: onda ću ja pomoći. Krenimo redom. Tko je mrtav? Branko. Koga sam pokopala? Tada je prvi put spustio pogled. Čovjek je umro u bolnici bez bliže rodbine i rekao je tiho: Ognjen je preko jednog poznanstva saznao za to. Sve se poklopilo brže nego što smo mislili. Ta jedna riječ natjerala ga je da podigne oči. U njima nije bilo sramote, samo umor čovjeka koji je dugo nosio laž i sad ga zamara objašnjavati je. Ja i Ognjen, i rekao je. Kasnije i Nevenka. Sjedila sam mirno, toliko mirno da sam gotovo čula vlastiti puls. Kasnije i Nevenka, ponovila sam, kao da govoriš o preuređenju balkona, a ne o mom životu. Branko je duboko udahnuo. Onda je izgovorio rečenicu koju ću, dok sam živa, pamtiti bolje od vlastitog vjenčanja. Bio sam dužan, Vjera, više nego što sam ti ikad rekao. Da sam ostao, izgubili bismo stan. Ognjen je tvrdio da postoji izlaz. Privremeno. Da nestanem, da se sve smiri, da se dugovi zatvore prodajom nekih stvari, da se kasnije nekako vratim i objasnim ti. Nasmijala sam se, neglasno, samo onako kako se čovjek nasmije kad mu se istina pokaže toliko jadnom da vrijeđa samo tugu. Prodajom kojih stvari? Branko, mojih, očevog vinograda, moje starosti. On je tada prvi put podigao glas, ali ne mnogo. Bilo je i za tebe bolje da ne znaš. Ta rečenica vratila me na jedan bolan trenutak, u sve godine našeg braka. U svaki put kad je odluka bila njegova, a posljedica moja. U svaki put kad se zaštita zvala šutnja, a šutnja ljubav. Nije bilo za mene bolje, i rekla sam. Bilo je tebi lakše. To ga je utišalo. Nagnuo se malo prema meni i spustio glas. Nevenka je udovica. Nema ništa s ovim kako ti misliš. Njezin unuk Lovro, on je sin njezine pokojne kćeri. Primila me jer sam joj plaćao dio troškova. Samo to, s mojim novcem. Opet je zašutio. Tada sam shvatila nešto još važnije od same prijevare. Branko nije izgradio novi život iz ljubavi, ni iz očaja, ni iz kakve velike nesreće. Izgradio ga je iz navike da uvijek pronađe ženu koja će nositi teret njegove tišine. Jedna da oplakuje, druga da skriva. I on između njih, kao čovjek koji sebe smatra žrtvom vlastitih izbora. Spustila sam šalicu na tanjurić i ustala. Mislio si da ćeš mi danas objasniti, i pitala sam. Nećeš, Branko. Danas si mi samo potvrdio da nisam luda. Vjera, čekaj. Pogledala sam ga posljednji put, mirnije nego ikad. Ne, rekla sam. Sada ćeš ti čekati. I izasthala sam iz kafića s bilježnicom pod rukom, ne zato što sam već znala što ću učiniti, nego zato što sam napokon znala kome više nikada neću vjerovati. A kad sam stigla do ugla, iz torbe mi je zazvonio stari mobitel. Na ekranu je pisalo samo jedno ime, Katica. Javila sam se, a ona mi je bez pozdrava rekla rečenicu zbog koje sam se nasred pločnika zaustavila. Vjera, upravo je netko bio kod tebe i raspitivao se jesi li doma. Zastala sam nasred pločnika, tako naglo da je žena s kolicima morala za
obići moju torbu. Katica je s druge strane veze disala brzo, onako kako dišu ljudi koji su uznemireni, ali ne žele zvučati kao da šire paniku. Kako misliš, netko? I pitala sam. Muškarac, i rekla je. Nisam mu vidjela lice kako treba, imao je kapu i stajao je malo postrans, ali raspitivao se jesi li doma i kad se vraćaš. Rekla sam da ne znam, nije mi se svidio, Vjera, zato te zovem. Nisam odmah odgovorila, pred očima mi se, sasvim jasno, pojavilo Ognjenovo lice. Ne zato što sam ga vidjela, nego zato što je njegovo prisustvo od početka stajalo iza svega kao ruka iza tanke zavjese. Katica je još nešto govorila, da je čovjek kratko pogledao prema mojim prozorima i onda otišao niz ulicu, ali ja sam već hodala prema stanu, ne trčeći, ne paničareći, samo brzo i ravno, s onom hladnom usmjerenošću koja čovjeku dođe kad shvati da strah više nema koristi. Kad sam ušla u zgradu, prvo sam pogledala prema sandučićima. Ništa nije bilo razbacano. Na stubištu je mirisalo na ručak iz drugog kata i na sredstvo za podove kojim spremačica uvijek pretjera srijedom. Sve je izgledalo obično. To me nije umirilo. Ljudi koji dolaze s namjerom da nešto pronađu rijetko ostavljaju nered. Nered ostaje iza onih koji traže u žurbi. Ovi moji, činilo se, radili su sve polako. Pred vratima svog stana zastala sam i pogledala bravu. Nije bila oštećena, nije bilo ogrebotina. Otključala sam i ušla, pa ostala naslonjena na vrata nekoliko trenutaka, osluškujući. Tišina, ona ista dnevna tišina stana u kojem živi samo jedna osoba i u kojem sat na zidu zvuči glasnije nego što bi smio. Krenula sam redom. Dnevna soba, sve na mjestu, kuhinja, šalice uredno posložene, spavača soba, prekrivač ravan, onda komoda. Prišla sam joj bez daha, ne zato što sam očekivala filmski prizor prevrnutih ladica, nego zato što sam već znala što ću naći. Netko je bio dovoljno pažljiv da vrati stvari gotovo kako su bile, ali ne i dovoljno pažljiv da vrati moj red, fascikli su stajali obrnuto. Zelena mapa bila je ispod plave, iako je držim iznad otkako mi je pokojna majka rekla da važni papiri moraju biti je pri ruci, a ne pod rukom. Sitnica, neprimjetna svakome osim onome tko u tom namještaju čuva godine života. Netko je tražio dokumente. Sjela sam na stolicu kraj komode i odjednom osjetila kako mi se cijeli dan sabija u jednu jednostavnu misao. Sad se više ne skrivaju samo od mene. Sad pokušavaju stići prije mene. Otvorila sam bilježnicu i ispod Ognjenova imena dodala novu rečenicu. Zna da sam počela slagati istinu. Tada sam odlučila učiniti nešto što nisam učinila mjesecima. Nazvala sam čovjeka kojeg Branko nikad nije volio. Miroslav Jurić bio je naš nekadašnji knjigovođa, tih jesuha čovjek s urednim rukopisom i još urednijim pamćenjem. Branko ga je prestao zvati čim je Miroslav jednom, predavnom, rekao da je brojke ne lažu, ali ljudi oko njih često pokušavaju. Tad sam mislila da je moj muž uvrijeđen zbog tona. Danas sam znala da je bilo zbog sadržaja. Miroslav se javio nakon trećeg zvona. Kad sam mu rekla tko sam, zastao je tek toliko da shvatim da me nije očekivao. Nisam mu preko telefona objašnjavala sve. Samo sam rekla da bih ga trebala vidjeti i da je riječ o Branku. Na drugom kraju nastala je ona ozbiljna šutnja koju imaju ljudi koji su već dugo sumnjali, ali nikad nisu imali pravo to izgovoriti. Došao je za manje od sat vremena. Sjedili smo u mojoj kuhinji, ja s čajem koji nisam pila, on s rukama preko aktovke, kao da je i dalje na poslu i kao da će mi sada, umjesto o mužu, govoriti o poreznim obrascima. Bio je stariji nego prije, ramena malo pogrbljenija, ali pogled mu je ostao isti, čist, neugodan za onoga tko skriva. Reći ću vam nešto što sam odavno trebao i započeo je tiho. Branko je imao dugove dulje nego što ste vi vjerojatno znali. Ne one sitne, kućanske, veće i vrlo zamršene. Nisu nastali odjednom. Nisam ga prekidala. Pokušavao sam ga upozoriti da prestane posuđivati i premještati novac s jedne strane na drugu. Jedno vrijeme sam mislio da će se izvući. Onda sam shvatio da više ne vodi računa kako spasiti kuću nego kako spasiti sebe. Ta rečenica ušla je u mene tiše nego sve druge, ali dublje. Pitala sam ga je li znao za Ognjena. Klimnuo je. Ognjen mu je neko vrijeme pomagao oko papira, veza i gotovine. Nisam imao dokaza za ništa nezakonito, ali imao sam dovoljno razloga da se povučem. Posljednji put kad sam vidio Branka, rekao mi je da čovjek ponekad mora nestati da bi sačuvao ono najvažnije. Nasmiješila sam se bez radosti. Sačuvao je sebe i rekla sam. Miroslav nije odgovorio odmah. Zatim je otvorio aktovku i izvadio tanku prozirnu mapu. Ovo sam zadržao jer mi je bilo sumnjivo.
Nisam znao hoće li ikad zatrebati. U mapi su bile kopije nekoliko isplatnica, 2 rukom pisana proračuna i 1 presavijena stranica na kojoj je Brankov rukopis bio toliko poznat da mi se na trenutak steglo grlo. Na vrhu stranice pisalo je samo nekoliko riječi. Ako Vjera pita, reci da je bolje da ne vidi tijelo. Dugo nisam mogla trepnuti. Nisam plakala. Nisam viknula. Samo sam prstom prešla preko tih riječi kao da ću iz njih izvući neku pukotinu, neku tuđu intervenciju, nešto što bi dokazalo da nije njegovo. Ali bilo je. Prepoznala bih taj nagib slova i da mi ga pokažu na komadu zida. Miroslav je tada spustio još jedan papir pred mene. Na njemu je bila adresa. Nevenkina adresa. Ispod nje datum od prije gotovo godinu dana. Plaćao je tamo troškove i prije nego što je umro i rekao je tiho. Koliko vidim, nije se sakrio nakon smrti. Samo se preselio iz jednog života u drugi. Spustila sam dlan na mapu i prvi put toga dana zatvorila oči. Sve je sjedalo na mjesto. Tržnica, kafić, kuverta, zatvoreni lijes, Ognjen, Nevenka, dječak koji ga zove djedom. Nije to bila improvizacija. Bila je to dug priprema. A najgore od svega bilo je to što su računali na jednu stvar s potpunom sigurnošću, da ću ja, kao i uvijek, ostati pristojna. Otvorila sam oči i pogledala Miroslava. Hoćete li mi pomoći još jednom? I pitala sam. Nije pitao kako, nije pitao zašto, samo je kratko kimnuo, a ja sam tada po prvi put osjetila da se ravnoteža mijenja. Ne prema buci, ne prema osveti koja viče, nego prema nečemu mnogo preciznijem. Ako su oni mjesecima slagali priču o smrti, ja ću sada složiti priču o povratku. Samo što u mojoj verziji više nitko neće moći birati koju istinu želi čuti. Kad je Miroslav otišao, ostala sam sama za kuhinskim stolom, s njegovom mapom pred sobom i Katičinim zaboravljenim upozorenjem još uvijek u uhu. U stanu je već padao sumrak, a na prozoru se ogledalo moje lice, umorno, staro i neobično mirno. Tada je zazvonio telefon. Nije bio Katica, nije bio Miroslav. Na ekranu je pisalo Nevenka Perušić. Na ekranu je pisalo Nevenka Perušić. Gledala sam to ime nekoliko sekundi, kao da će se samo od sebe pretvoriti u nešto drugo, u broj bez lica, u pogrešku, u reklamu za osiguranje, bilo što ne bi značilo da me žena iz prizemnog stana sada zove u moj vlastiti dom. Javio se onaj stari instinkt iz braka, onaj koji je godinama birao tišinu prije istine, ali ovoga puta nisam mu dopustila da pobijedi. Javila sam se odmah, gospođo Lovrić, i upitala je tihim glasom. Nije zvučala ni drsko ni trijumfalno, zvučala je umorno. Da, rekla sam. Kratko je šutjela, kao da traži rečenicu koja neće zvučati kao laž čim je izgovori. Branko mi je rekao da ste razgovarali. Nasmijala sam se bez veselja. Razgovarali je blaga riječ. Opet tišina, ovaj put duža. Ne zovem vas zbog njega, i rekle napokon. Zovem vas zbog Ognjena. Mislim da biste trebali znati da je danas tražio jedan papir. I da je Branko bio uznemiren kad se vratio. Sjedila sam uspravno za kuhinskim stolom, ruke ravno položene uz mapu koju mi je donio Miroslav. Kakav papir? I pitala sam. Ne znam točno. Nešto vezano uz stan i neku staru punomoć. Nisam htjela slušati, ali nisam mogla izbjeći. Ognjen je rekao da se mora požuriti prije nego što vi počnete kopati. Ta rečenica legla je među nas kao kamen. Zašto mi to govorite? I upitala sam. Kad je odgovorila, glas joj je bio tiši nego prije. Zato što nisam znala sve, a ono što sam znala, nisam trebala prihvatiti. Nisam joj odmah povjerovala. Nisam bila žena kojoj se toga dana može prodati pokajanje kao svježi kruh na akciji. Ali u njezinu glasu nije bilo one glatkoće koju sam godinama slušala kod Branka. Bilo je nečega drugog. Sram, možda, ili umor od nošenja tuđe priče. Predložila je da se nađemo na neutralnom mjestu, ne u njezinu stanu, ne u mojoj kuhinji. Na malom trgu kod crkve Svetog Nikole, gdje starije žene navečer sjede na klupi s vrećicama iz dućana i nitko nikome ne postavlja previše pitanja jer svi i onako vide dovoljno. Pristala sam. Kad sam stigla, sjedila je na krajnjoj klupi, s torbom u krilu i maramom uredno složenom oko vrata. U sumraku je djelovala sitnije nego što sam je zapamtila. Ne kao žena koja je nekome otela život, nego kao žena koja je pristala živjeti na rubu tuđe laži dok joj je bilo korisno vjerovati da nije potpuno njezina. Sjela sam na drugu stranu klupe, ostavljajući između nas dovoljno prostora da obje osjetimo granicu. Prva je progovorila. Branko mi je rekao da ste vi sve znali. To me nije iznenadilo, samo me umorilo. Branko je mnogima rekao mnogo toga i odgovorila sam.
Klimnula je, pa spustila pogled na vlastite ruke. Kad je prvi put došao k meni, rekao je da prolazi kroz težak razvod, da vam je osigurao novac, da vi želite mir i da ne želite javna objašnjenja. Rekao je da mu treba nekoliko mjeseci da sredi dugove i da je Ognjen jedini koji mu pomaže. Sjedila sam mirno, ali u meni se svaka rečenica slagala na prethodnu kao hladan pribor na stol. Kad je umro, i pitala sam. Tada je podigla glavu i prvi put me pogledala ravno. Tada sam shvatila da nisam ušla u tuđu nesreću nego u tuđu obmanu. Htjela sam ga izbaciti. Onda je Lovro čuo kako ga zovem Branko i pitao zašto plačem ako je to samo podstanar iz Rijeke. Te večeri mi je rekao dio istine. Dovoljno da ostanem. Nedovoljno da mogu mirno spavati. Lovro, dječak koji ga je zvao djedom. Zašto djed? I upitala sam. Nevenka je teško izdahnula. Zato što se vezao uz njega. Moj unuk nema oca u sebe. Branko mu je počeo donositi novine, zadatke iz matematike koje nije razumio, stare priče o brodovima i radionicama. Djeca ne znaju razliku između dobrote i potrebe. Vjeruju onome tko se vraća. Ta me rečenica pogodila jače nego što sam očekivala. Ne zbog dječaka, nego zbog toga koliko je to bilo točno. Neko smo vrijeme šutjele. Na trgu su prolazili ljudi s kruhom pod rukom. Netko je iz obližnjeg kafića glasnije spustio stolice, a zvona s crkve oglasila su puni sat. Svijet je nastavljao svojim tempom, a meni se činilo da ga prvi put gledam bez Brankovih objašnjenja preko njega. Ognjen dolazi sutra, i rekla je Nevenka. Ujutro. Donijet će papire. Branko misli da ćete možda ipak nešto potpisati ako vas slomi dovoljno priče o dugovima, sramu i tome kako je sve radio da vas zaštiti. Osjetila sam kako mi se usne same od sebe stisnu. Neću potpisati ništa. Znam, rekla je. Zato vam i govorim. Pogledala sam je dulje nego što je bilo ugodno. Što vi želite od mene? Nevenka ovaj put nije odmah odgovorila. Iz torbe je izvadila presavijenu kuvertu i pružila mi je. Želim da imate ovo prije nego što oni sutra dođu. U kuverti su bile kopije nekoliko računa, jedan rukom pisan popis uplata i fotografija stola na kojem su ležali papiri. Na vrhu jednog lista jasno se vidjelo moje ime. Ispod njega naslov, suglasnost za prijenos prava raspolaganja. Nisam morala razumjeti svaku pravnu riječ da shvatim bit. Htjeli su moj potpis. Htjeli su ga brzo. Htjeli su ga prije nego što sve što je mrtvo opet progovori. Zašto baš sada? I pitala sam tiho. Nevenka je pogledala prema crkvenim vratima, kao da joj je lakše govoriti dok ne gleda u mene. Zato što sam danas čula Ognjena kako kaže Branku da ste tvrdoglaviji nego što su računali. A onda je dodao nešto drugo. Zastala je. Rekao je da, ako vi ne pristanete milom, ima načina da vas proglase rastrisenom i nesposobnom za odluke. Nisam se pomaknula. U meni nije ostalo mjesta za šok. Samo za jasnoću. Branko mi je ukrao smrt, novac i mir. Ognjen je sada htio ukrasti i moj glas. Spremila sam kuvertu natrag u torbu i ustala. Nevenka je ostala sjediti, kao da ne zna je li završila s priznanjem ili tek počela s kaznom. Hoćete li doći sutra? I pitala je. Pogledala sam prema tamnim prozorima župnog ureda, prema pločniku koji je već hvatao noćnu vlagu, pa opet prema njoj. Hoću, rekla sam, ali neću doći sama. Nisam joj objasnila što to znači. Nisam morala. Već sam u glavi vidjela svoju kuhinju, Miroslavljevu mapu, njezinu kuvertu, Katicu koja je sve vidjela više nego što misli, i stol za kojim će sutra napokon sjediti ljudi koji su računali da sam ostala sama. Samo što sutra više neću biti sama. A kad se vrata mog stana zatvore za njima, prvi put neće odlučivati onaj koji je najbolje lagao, nego onaj koji je najduže pamtio. Te noći nisam dugo spavala, ali prvi put nakon mnogo mjeseci nesanica nije imala okus tuge, nego pripreme. Sjedila sam u kuhinji, pod žutim svjetlom iznad stola, i slagala papire onako kako sam nekad slagala račune pred kraj mjeseca. Uredno, po redu, bez drame, samo s jasnom namjerom da ništa ne ostane skriveno među sitnicama. Miroslavljeva mapa stajala je s moje desne strane, Nevenkina kuverta s lijeve, a moja bilježnica točno ispred mene, otvorena na stranici na kojoj su imena već bila ispisana tamnije od ostatka. Branko, Nevenka, Ognjen. Ispod njih sada više nije stajalo pitanje. Stajao je plan. Prvo sam nazvala Miroslava. Nije se začudio što zovem tako kasno. Kao da je cijelog dana očekivao da će se ova priča do jutra još jednom promijeniti. Rekla sam mu samo ono najvažnije, da Ognjen sutra dolazi s papirima, da želi moj potpis i da ne želim biti sama kad uđu u moj stan. Nije me pitao jesam li sigurna. Samo je rekao da će doći ranije i da ponesem sve što imam, uključujući i ono što mislim da je nevažno. Zatim sam nazvala Katicu. Ona je, za razliku od Miroslava, najprije uzdahnula onim dubokim, uvrijeđenim uzdakom
uzdahom žene koja je pola života gledala tuđe gluposti i više nema strpljenja za muške spletke. Kad sam joj ukratko rekla da sutra očekujem goste i da bih voljela da svrati je na kavu, odmah je shvatila više nego što sam izgovorila. Katica nikad nije bila žena koja treba mnogo riječi da prepozna kad druga žena konačno prestane uzmicati. Bit ću tamo, rekla je, i donijet ću kolač, čisto da ih dočekamo kako dolikuje. Naslonila sam slušalicu i prvi put te večeri osjetila nešto nalik miru. Ujutro sam ustala rano, prozračila stan i iskuhala kavu jaču nego inače. Iz ormara sam izvadila servis koji sam čuvala za blagdane i sprovode. Činilo mi se prikladnim da ga upotrijebim baš sada, kad mi za stol treba sjesti čovjek kojega sam već jednom oplakala i drugi koji je mislio da sam dovoljno slomljena da ću potpisati bilo što samo da me puste na miru. Nisam obukla crninu. To mi je bilo važno. Odabrala sam tamo zelenu haljinu koju nisam nosila otkako je Branko i umro i preko nje sivi džemper s bisernim gumbima. Onaj isti koji sam imala na sebi onoga jutra na tržnici, kad sam ga prvi put ponovno ugledala među paprikama i maslinama. Htjela sam da se krug zatvori točno ondje gdje je počeo, ne u grobu koji je izmislio, nego u meni koja sam ga prepoznala. Miroslav je došao prvi, točno kako je rekao. Donio je još nekoliko kopija i tanku fasciklu s bilješkama koje je, kako je priznao, godinama čuvao jer mu je nešto nije mirisalo na dobro. Katica je stigla 10 minuta poslije, s limenom kutijom orahnjače i pogledom dovoljno oštrim da bi njime mogla rezati staklo. Kad je sjela za stol, pogledala je dokumente, pa mene, pa Miroslava, i rekla samo: dobro, sad više nisi sama. To je bilo sve što mi je trebalo. Oko podneva zazvonilo je. Nisam požurila prema vratima. Ustala sam polako, izravnala stolnjak i otvorila tek kad sam znala da mi lice više ne otkriva ništa osim pristojnosti. Na vratima su stajali Branko i Ognjen. Branko je bio u plavoj košulji, previše pažljivo obrijan, kao čovjek koji želi izgledati ozbiljno i umorno u isto vrijeme. Ognjen je, pak, nosio kožnu mapu pod rukom i onu istu naučenu zabrinutost na licu koju sam već jednom zamijenila za brigu. Vidjela sam kako obojica nakratko zastaju kad su preko mog ramena ugledali Katicu i Miroslava za stolom. To mi je dalo više snage nego da sam dobila bilo kakvu ispriku. Uđite, rekla sam. Ušli su. Nisam ih ponudila da sjednu odmah. Pustila sam da nekoliko sekundi stoje nasred moje dnevne sobe, okruženi slikama, zavjesama i predmetima među kojima su godinama živjeli kao gospodari mojega povjerenja. Onda sam ih povela u kuhinju. Kad je Ognjen spustio mapu na stol i ugledao Miroslava, lice mu se jedva primjetno zategnulo. Nisam znao da imamo društvo, i rekao je. Nisam znala da imam pokojnog muža, i odgovorila sam. Pa eto, čovjek svaki dan nešto nauči. Katica je kratko frknula u šalicu, a Miroslav nije ni trepnuo. Ognjen je sjeo prvi, ali neudobno, kao da mu stolac odjednom ne pripada. Branko je sjeo nasuprot meni, na mjesto na kojem je godinama pio jutarnju kavu, i taj me prizor pogodio manje nego što bi nekad. Možda zato što sam napokon vidjela ono što je oduvijek bilo ispod svega, nije on sjedio kao muž. Sjedeći predamnom, izgledao je kao čovjek koji je došao tražiti još jedno produženje svoje laži. Ognjen je otvorio mapu i izvadio nekoliko papira. Vjera, i započeo je onim mekim glasom kojim ljudi pokušavaju prodati hitnost kao razumnu stvar, i znam da ti je sve ovo teško. Zato smo htjeli doći mirno, sjesti s tobom i objasniti što je najbolje da se sada napravi. Za koga najbolje? I pitala sam. On se blago nakašljao. Za sve nas. Miroslav je tada prvi put progovorio. Lijepo, i rekao je suho. A možete li prvo objasniti zašto se na jednom od ovih dokumenata traži prijenos prava raspolaganja na osnovi potpisa žene kojoj istodobno želite osporiti sposobnost odlučivanja? Ognjen nije odmah odgovorio. Pogledao je Branka, a Branko mene. Bilo je gotovo dirljivo koliko su se brzo vratili staroj navici da od mene očekuju tišinu dok oni traže bolju rečenicu. Tada sam iz torbe izvadila Nevenkinu kuvertu i položila je na stol. Zatim Miroslavljevu mapu. Na vrh svega stavila sam list s Brankovim rukopisom. Ako Vjera pita, reci da je bolje da ne vidi tijelo. Nitko nije posegnuo za kavom. Nitko nije taknuo kolač. U kuhinji se moglo čuti samo sitno kucanje sata sa zida i nečije prekratko disanje. Pogledala sam najprije Ognjena, pa Branka. Danas nećete od mene dobiti potpis, i rekla sam. Danas ćete mi samo reći koliko ste dugo planirali da ostanem živa dovoljno da sve izgubim, a slomljena dovoljno da se ne branim. Branko je spustio pogled. Ognjen je pokušao zadržati mirno lice, ali usnica mu je zadrhtala baš onako kako zadrhti čovjek koji prvi put shvati da soba više ne radi za njega. A onda je Katica, mirno kao da traži još šećera, izgovorila rečenicu koja je sve okrenula još jednom. Prije nego što odgovorite, trebali biste znati da Nevenka dolazi. U kuhinji je,
Nakon Katičine rečenice, nastala ona tišina koja više nije bila prazna nego puna tuđeg straha. Ognjen je prvi okrenuo glavu prema vratima, kao da bi pogledom mogao zaustaviti ono što dolazi. Branko se nije ni pomaknuo. Samo je ostao sjediti, s rukama položenima na stol, i prvi put otkako sam ga ponovno ugledala na tržnici nije izgledao kao čovjek koji ima pripremljen odgovor. Zvono je zazvonilo kratko, jednom. Katica je ustala prije mene, kao domaćica u mojoj kući, i to mi je bilo toliko drago da sam joj to gotovo rekla naglas. Otvorila je vrata, a nekoliko sekundi poslije u kuhinju je ušla Nevenka, u tamnom kaputu, s torbom preko ramena i izrazom lica kakav imaju ljudi koji su noć prije premalo spavali, ali su ujutro svejedno odlučili da više neće lagati. Nije gledala mene prvo, gledala je Branka. On je podigao oči prema njoj s nekom tihom nevjericom, ne kao muž prema ženi, niti kao prijatelj prema prijateljici, nego kao čovjek prema osobi za koju je bio siguran da će do kraja ostati na njegovoj strani. Nevenka, i rekao je, i u tom jednom izgovorenom imenu osjetila se prva prava pukotina. Ovdje sam zbog gospođe Vjere, i odgovorila je mirno. Nije sjela odmah. Spustila je torbu na stol, otvorila je i izvadila još nekoliko papira, pažljivo poravnatih, kao da ih je cijelim putem držala čvrsto uz sebe da se ne zgužvaju. Među njima sam odmah prepoznala jednu staru presliku bankovne uplatnice, a Ognjen ju je prepoznao još brže, jer mu je lice postalo sivo na onaj tihi, neugledni način na koji čovjek problijedi kad shvati da više ne upravlja redoslijedom istine. Ne mora ovo ovako, i rekao je, okrećući se najprije meni, pa Miroslavu, pa opet meni. Svi smo uzrujani. Najpametnije bi bilo da razgovaramo bez dodatnih ljudi i bez svjedoka, i upitala je Katica. Nitko joj nije odgovorio. Nevenka je tada sjela, ali ne pokraj Branka. Sjela je kraj mene. Taj mali pokret bio je dovoljan da se cijela prostorija preuredi bez da je itko pomaknuo stolac. Branko je to osjetio. Vidjela sam mu na licu. Oduvijek je točno znao kad gubi tlo, samo što je cijelog života vjerovao da će ga netko drugi opet podmetnuti pod njegove noge. Dosta je, rekla je Nevenka tiho. Lovro je sinoć čuo kako se svađate. Pitao me zašto je djed ljut i zašto se boji da će neka gospođa sve pokvariti. Nisam više mogla. Branko je stisnuo usnice, ali nije je prekinuo. Ovdje su potvrde o uplatama koje je Branko davao za stan, još prije nego što je navodno umro. Ovdje su i bilješke koje je Ognjen ostavljao kod mene kad bi dolazio s papirima. Nisam tada sve razumjela, ali razumijem sada. Miroslav je uzeo dokumente, prelistao ih polako i spustio dlan na stol. Nije morao govoriti puno. On je bio takav čovjek. Kad bi šutio nad papirima, to je zvučalo ozbiljnije nego da netko drugi viče. Ovo je dovoljno, i rekao je napokon. Dovoljno da se ništa više danas ne potpisuje. Dovoljno da se blokira svaki pokušaj raspolaganja bez dodatne provjere. Dovoljno i da svi prisutni znamo što je bilo planirano. Ognjen se naslonio na stolac i pokušao se nasmiješiti, ali taj osmijeh nije stigao ni do pola lica. Planirano, i rekao je. Sad ćemo od mene napraviti čudovište. Pokušavao sam pomoći. Branko je tonuo, a ti, okrenuo se prema meni, ti nisi ništa vidjela. Netko je morao nešto poduzeti. Kad sam to čula, nisam osjetila bijes. Samo sam osjetila kako se, nakon svih ovih mjeseci, u meni konačno podiže nešto čvrsto i mirno, nešto što nije trebalo ni odobrenje ni dopuštenje. Ne, rekla sam. Ja sam vidjela ono što ste vi računali da ću prešutjeti. To nije isto. Pogledala sam ravno u Branka. Ti nisi nestao da mene spasiš. Nestao si da ne gledaš što si napravio. Ognjen ti nije pomagao iz dobrote. Pomagao ti je zato što je mislio da iz moje zbunjenosti može napraviti papir. A najgore od svega nije ni novac, ni laž, ni zatvoreni lijes. Tu sam zastala, ne zato što nisam znala što slijedi, nego zato što sam htjela da svaka riječ sjedne točno tamo gdje pripada. Najgore je to što ste računali na moju pristojnost kao na alat. Kuhinja je opet utihnula. Branko je tada, prvi put toga dana, doista izgledao staro. Neumorno, nezabrinuto, nego staro na način čovjeka kojem se odjednom vrate svi izbori koji je godinama odgađao pogledati. Spustio je oči na stolnjak, na mrlju od kave koju je sam ostavio prije mnogo godina i za koju sam tada rekla da ništa ne smeta ako se opere na vrijeme. Vjera, i rekao je promuklo, nije trebalo otići ovako daleko. Ali otišlo je, i odgovorila sam. Nisam vikala, nisam podizala glas, nisam trebala. Miroslav je zatvorio fascikl i mirno rekao da će s dokumentima otići još istoga popodneva čovjeku kojem vjeruje, kako bi se sve službeno zaustavilo dok se ne razjasni. Rekao je to tako jednostavno da je zvučalo kao vremenska prognoza, a ne kao kraj nečijeg plana. Katica je natočila i još kave samo sebi i meni.
Nevenka je šutjela, ali više nije izgledala kao netko tko će se predomisliti. Ognjen je gledao u mapu pred sobom kao da bi najradije progutao sve papire, a ja sam ustala. Prišla sam komodi, otvorila ladicu i izvadila Brankov stari novčanik, onaj isti koji sam prepoznala na tržnici. Nisam ni znala da ga je, u nekoj od svojih ranijih žurbi, ostavio kod mene među stvarima koje je nekoć nazivao zajedničkima. Vratila sam se do stola, položila ga pred njega i rekla, ovo ti pripada, ostalo više ne. Nije ga odmah uzeo, možda zato što je znao da ne vraćam samo predmet. Vraćala sam mu cijeli njegov izbor, njegove dugove, njegove šutnje, njegovu laž, sve ono što sam pola godine nosila kao tugu, a što je zapravo od početka bilo namijenjeno meni kao teret. Branko je napokon posegnuo za novčanikom. Ustao je polako, bez riječi. Ognjen je ustao za njim, ali mnogo nemirnije, kao čovjek koji još računa postoji li negdje izlaz kroz koji se može izvući neokrznut. Nije ga bilo, ne više. Na vratima se Branko okrenuo prema meni. Čekala sam ispriku, ne zato što mi je trebala, nego zato što sam htjela vidjeti ima li je uopće o njemu. Nije došla, samo je kratko kimnuo, spuštenih ramena, izašao. Ognjen je izašao odmah za njim. Katica je prva progovorila kad su se vrata zatvorila. Sad je gotovo. Pogledala sam prema prozoru kroz koji se vidio komadić ulice i dio neba nad zgradama. Nije bilo gotovo onako kako ljudi misle u pričama, uz veliku buku i kaznu izgovorenu naglas. Bilo je gotovo tiše, točnije, onako kako završavaju stvari koje su predugo živjele od tuđe šutnje. Nevenka je otišla nedugo poslije, sa spuštenim pogledom, ali lakšim korakom nego kad je došla. Miroslav je ponio papire. Katica je odnijela praznu kutiju od kolača i rekla da će navratiti navečer, čisto da vidi jesam li jela. Stan je opet utihnuo. Ostala sam sama. Prišla sam ogledalu u hodniku i dugo gledala svoje lice. Bilo je isto ono lice koje je prije 6 mjeseci stajalo uz zatvoreni lijes i vjerovalo da je izgubilo muža. Samo što sada više nisam bila žena koja čeka da joj netko objasni što joj se dogodilo. Bila sam žena koja je mrtvog muža ugledala na tržnici, pratila ga do tuđe kuće i, korak po korak, vratila samu sebe kući. Te večeri nisam postavila drugi tanjur. Otvorila sam prozor, pustila da uđe zrak s ulice, pa sjela za stol i mirno pojela juhu do kraja. Bila je srijeda, ser je bio malo preslan i prvi put mi to nije smetalo.